sada vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji. Na početku još jedne emisije A sada vlada. Po prvi puta naš današnji gost je novi ministar gospodarstva i održivog razvoja, Davor Filipović. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Ministre Filipoviću, naravno tema se nameće sama po sebi. Danas su stupile na snagu nove mjere koje bi trebale stabilizirati rast cijena goriva. Međutim, što možemo očekivati u tjednima koji su pred nama? Možemo znati što će se događati sljedeća dva tjedna, budući da mjere koje smo donijeli u ponedjeljak upravo sugeriraju što će biti ta dva tjedna koja su pred nama. Međutim, što će biti nakon toga, mislim da nitko u ovim uvjetima neizvjesnosti ne može prognozirati. U ponedjeljak smo donijeli odluke koje se odnose na smanjenje trošarina i na smanjenje trgovačkih marži, pa su tako trošarine smanjene za 40 lipa na benzin i 20 lipa na dizel trgovačke marže su smanjene na, za 10 lipa a produžili smo period u kojem se računaju cijene nafte i naftnih derivata prije to bilo tjedan dana sada će to biti dva tjedna i ta je taj, taj uredba na snazi sljedećih 30 dana zahvaljujući tim odlukama danas su cijene i benzina i dizela značajno cijena je niža nego što bi bila da nismo uveli te mjere, pa bi tako primjerice benzin bio za kunu i šest lipa skuplji, dizel bi bio za 90 lipa skuplji, a plavi dizel za 64 lipe. Prema tome, sljedeća dva tjedna imat ćemo ove cijene koje naši slušatelji i gledatelji mogu vidjeti na benzinskim pumpama, a nakon toga, kao što sam rekao, velika je neizvjesnost, vidjet ćemo kako će cijene na svjetskim tržištima, kako će njihovo kretanje biti, pa, ćemo, pa, pa će se cijene regulirati prema tim situacijama nakon dva tjedna zašto se išlo na interval od dva tjedna išli smo na interval od dva tjedna upravo da bi išli in favore i našim sugrađanima ali i našem gospodarstvu jer smo vidjeli da je da kada se napravi obračun za dva tjedna da je cijena niža nego što bi bila da se ide na tjedan dana, međutim mislim da je potrebno i ovim uvjetima pokušati bare malo, koliko god dva tjedna, to je mal vremenski okvir, ali opet znamo za dva tjedna kakva je situacija. Nakon toga ćemo, će se cijene naravno mijenjati, ako cijene na svjetskim tržištima budu išle prema dolje, cijena goriva će isto tako ići prema dolje, međutim, kao što smo to radili uvijek e, e, i do sada uvijek idemo u, u smjeru dobrobiti naših sugrađana i pomoći našem gospodarstvu prema tome takva je sada situacija i mislim da su, da su uzimajući u obzir sve ove izvanredne okolnosti da, da naši ljudi mogu biti zadovoljni. Koliko još vlada ima manevarskog prostora ako bi se taj rast i dalje nastavio i nakon ova dva tjedna pa onda i nakon tih mjesec dana koliko ova uredba je na snazi dakle koliko još možete zadirati? Kada govorimo o trošarinama, o benzinu, tu postoji prostor nekakvih 36 ili 37 lipa ovisni o tome kako se zaokružuje kada govorimo o dizelu to je prostor nešto manji 16 ili 17 lipa, međutim u izvanrednim okolnostima kao što su sada sve opcije su na stolu i ono što smo mi u proteklom razdoblju govorili da analiziramo, da pratimo, to možda nekad nekom zvuči onako malo i dosadno, međutim u ovakvim okolnostima morate kontinuirano pratiti situaciju i na tržištu da bi mogli adekvatno reagirati. To ćemo raditi i u vremenu koje je pred nama i činit ćemo sve da budemo uz naše sugrađane i uz naše gospodarstvo. S jedne strane su cijene koje lete u nebo, međutim s druge strane distributeri upozoravaju da bi moglo bi doći do nestašice goriva. E to je ono čega se svi nerado sjećamo iz nekih davnih dana. Prijeti li ta opasnost? Kakve su nam zalihe? Zalihe naše su Sukladno zakonu 90 dana za naftu i naftne derivate I kao što sam vam rekao U vremenu velike neizvjesnosti Teško netko sa 100% Sigurnošću može govoriti Što će se događati u budućnosti Međutim, suđujem se reći da neće biti nestašica kada pogledamo ovu reakciju distributera ponajprije ta reakcija dolazi zato što smo mi smanjili trgovačku maržu dugi niz godina te marže su bile delimitirane a mišljenja sam, a vjerujem da to mišljenje dijele i mnogi, kako u ovim kriznim situacijama svi trebaju podnijeti dio svoje odgovornosti, pa tako i naftne kompanije i distributeri, svi oni koji dolaze iz te industrije. Prema tome, njihova reakcija je više u smjeru tom što smo mi malo skratili njihove, da se kolokvijalno izrazim, zarade, nego što postoji nekakva stvarna opasnost od nestašica. Ali ponavljam, mislim da svi u ovoj situaciji na svoje le trebaju preuzeti dio tereta kako bi našim građanima bilo bolje u ovim teškim situacijama. Međutim, pretpostavljam da je vaš fokus najviše na gospodarstvo i kako pomoći gospodarstvenicima. Ima li tu još nekog prostora? Vidimo zbog rasta cijene plavog dizela, ribari su posebno ugroženi, poljoprivrednici isto tako. Hoće li se ići možda i sa nekakvim dodatnim paketima pomoći prema ovim najugroženijim sektorima? Podsjetit ću da je od 1. travnja vlada već reagirala jednim velikim paketom mjera od skoro 5 milijardi kuna gdje se pomagalo i našim ribarima i poljoprivrednicima i e, ranjivim skupinama proširen je broj e, ljudi koji mogu i koristiti vouchere voucheri su podignuti sa 200 na 400 kuna e, kada govorimo o povećanju cijene električne energije ona je išla do 10% da nije bilo intervencije vlade bila bi 20% kod plina je poskupljenje išlo do 20% išlo bi na 78% da nije bilo intervencije vlade prema tome tad smo reagirali ali upravo kako bi pomogli i našim ljudima i kako bi pomogli gospodarstvu u ovakvim situacijama sve je na stolu prema tome pratit ćemo situaciju i donosit ćemo adekvatne i pravovremene odluke kao što smo ih već donosili i, i, i do sada prema tome i što se tiče gospodarstva i što se tiče naših ljudi. Uoči turističke sezone, bilo kakva sama najava, rečenica o mogućoj nestašici, naravno da gotovo pa izazove kaos i odmah redove na benzinskim pumpama. E, kakva je uloga tu i ANAF-a, a onda za nadolazeću zimu i LNG terminala na Krku? Znači, koliki je pritisak i na zakup njihovih kapaciteta i je li njima ipak prioritet obslužiti Hrvatsku? Pa naše energetske kompanije su upravo to da bi opsluživale i, i Hrvatsku, naravno. A kada govorimo o Janafu, LNG-u, pa spomenut ću i Plinakro, a ova novo nastala situacija Hrvatsku stavlja u poziciju gdje, gdje možemo u dogledno vrijeme postati jedno energetsko čvorište i važan igrač kada govorimo o energetskom u općenito energiji u ovom dijelu Europe. Naime, radi svih ovih geostrateških previranja, naš Janaf se nalazi u situaciji primjerice da s postojećim kapacitetima možemo zadovoljiti sve potrebe kada govorimo o nafti što se tiče Mađarske. Kapacitet janafa je 11,4 milijuna, 11 milijuna tona. Mađarska, Mađarskoj treba 8,1 milijun tona. Prema tome, bez ikakvih investicija možemo dobaviti naftu prema Mađarskoj. Janaf uz određene investicije u srednjoročnom razdoblju može uduplati te kapacitete. Prema tome, s tog aspekta se nalazimo u dobroj poziciji kada govorimo o LNG terminalu, ne postoji e, europski dužnosnik kada ode u Brisel ili bilo kakav drugi događaj na europskoj razini koji ne skrene pozornost na važnost našeg postojećeg LNG-a i koliko je to bio mudar potez vlade da se krene u izgradnju LNG-a. Hoće li se proširivati kapacitete? Hoće, proširivat će se. Plan je uduplati kapacitete LNG-a da ide na 6,1% milijardi kubika upravo kako bi pojačali i osigurali sigurnost opskrbe Hrvatske, ali kako bi moram naglasiti i uz određene investicije u, u, u mrežu plinakra mogli opskrbljivati i Sloveniju kako bi mogli isto tako plin da bi plin mogao ići i prema Mađarskoj. Međutim, razmišljamo o tome i da plinom u određeno vrijeme obskrbljujemo i Bosnu i Hercegovinu. Prema tome, takva pozicija, mogućnost proširenja kapaciteta stavlja, stavlja nas kao ozbiljnog igrača na novoj energetskoj karti Europe. A što se tiče svih tih investicija, izašao je novi plan na razini Europe koji se zove RePowerEU koji predviđa 300 milijardi eura upravo za energetiku. Glavna tema tog plana je odmak od ruskih fosilnih goriva. To na način da se osigura diversifikacija dobavnih pravaca. Evo, sad sam govorio o tome kako se mogu, mogu diverzificirati dobavni pravci upravo koristeći kapacitete hrvatskih energetskih poduzeća, A govori se o tome i o uštedama energije na cijeloj razini Europe, o zajedničkoj javnoj nabavi, ali i o prelasku na obnovljive izvore energije. Prema tome, to je smjer u kojem će ići Hrvatska i iskoristit ćemo ovu priliku da se jako dobro pozicioniramo. Kada govorimo naravno o fosilnim gorivima, uvozu iz Rusije, novi je paket sankcija, tu je sad u pitanju nafta, ruski plin još uvijek nesmetano dolazi. E sad u kontekstu ovih najavljenih mogućih nestašica je to, jesmo li mi dakle osigurali da naftu uvozimo sa drugih tržišta i kako će stvar funkcionirati sa plinom s obzirom da nismo samodostatni u vlastitoj proizvodnji? Što se tiče nafte ona se već sada uvozi iz drugih izvora preko janafa a kod nas ne dolazi ruska, ruska nafta a kada govorimo o opskrbi energentima ono na čemu fokus što se sada zapravo događa stalno pričamo o energetici fokus je sigurnost opskrbe energentima u hrvatskoj u tom kontekstu smo i donijeli odluku na kriznom timu koji je zadužen za sigurnost opskrbe plinom da se naše podzemno skladište plina okoli uh -huh. do prvi studenoga zapuni na razinu do 90% kapaciteta. Zato je HEPU odobreno <kuh> odnosno dano je državno jamstvo da može uzeti kredit od 400 milijuna eura upravo kako bi zapunio te kapacitete, kako bi naše bolnice, kako bi naša rodilišta neometano mogla funkcionirati. Istina je da je sada cijena plina iznimno visoka, međutim u ovim uvjetima najvažnije je imati sigurnu opskrbu energentima. Pa smo tako nedavno i započeli radove na novom podzemnom skladištu plina u grubišnom polju upravo kako, kako bi vodili računa o toj sigurnosti opskrbe. Prema tome, to je fokus je na tome i, i mi ćemo napraviti sve što je u našoj moći da sustav i naša e, Hrvatska funkcionira bez ikakvih problema kada govorimo o opskrbi energentima i plinom i naftom čisto da, da pojasnimo sliku skladište okoli zadovoljava zapravo koliko naših potreba pa skladište okoli mi ćemo sada zapuniti sa nekakvih 277 milijuna kubika plina, a kada govorimo recimo o, o, potrebama, kako zadovoljavamo te potrebe, 21% potreba Hrvatske zadovoljava se iz vlastite proizvodnje, tu će doći do pomaka u sljedećim godinama na 30%, 57% imamo LNG, a ostatak je plin koji dolazi iz drugih izvora. Prema tome, to je nekova struktura i ne može to doći u pitanje. Jesmo li dovoljno zakupili kad je u pitanju LNG? A što se tiče LNG-a, kapaciteti LNG-a su uh, zakupljeni u potpunosti i, i uh, vjerujem da će i kada napravimo ovo proširenje koje sam spominjao, da tu što se tiče zakupa da će biti puno njih koji će biti zainteresirani kako bi zakupili kapacitete i kako bi mogli onda opskrbljivati plinom. E, nisu samo energenti ti koji e, zapravo pumpaju ovu inflaciju, sve cijene su otišle gore, gospodarstvenici se još uvijek drže jer je to još uvijek proces e, koji je negdje na početku, međutim naravno da svi upozoravaju, a i svima nam je jasno da nastavili se ovakav inflatorni pritisak da će biti sve teže i teže. E, Planirate li neke konkretnije još pomoći gospodarskim sektorima koji su najugroženiji i koji su prema vama najugroženiji? Pa znate što je sad kad bi izdvojio, izdvojio pojedini sektor, neko bi rekao naš sektor je više ugrožen. Inflacija je problem ne samo Hrvatske nego cijeloga svijeta. Cijene idu prema gore i, i treba učiniti sve da bi se ti inflatorni udari na naše gospodarstvo donekle ublažili kao što sam rekao, već smo imali jedan veliki paket mjera, evo, od danas su nove uh, cijene goriva uh -huh. uh, koje su niže nego što bi bile bez reakcije vlade i to je sve nešto što činimo da bi pomogli među ostalim i našem gospodarstvu, jer znamo svi da je cijena energenata se reflektira na, na veliki broj proizvoda. Prema tome uh, ono što možemo raditi u ovoj situaciji je, kao što sam rekao, kontinuirano pratiti i reagirati po po potrebi. E, nekakvi paketi pomoći u smislu e, boljih kreditnih linija za gospodarstvenike putem habora ili nešto slično Dakle, stoji tu i određeni novac u Europskim fondovima, znači ne mora ići sve iz našeg proračuna Kad se tu nešto može očekivati? Vidimo da je poljoprivreda već krenula u tom smjeru A, Reći ću to ovako, u ovoj situaciji sve je apsolutno na stolu i pravovremeno ćemo reagirati kako bi pomogli i našem gospodarstvu. Ono o čemu mi, na čemu mi radimo u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja je plan kako smanjiti određene parafiskalne namete da u tom kontekstu pomognemo i našim gospodarstvenicima prema tome cijene idu prema gore međutim tražimo načina kako pomoći tamo gdje možemo i to je ono što ćemo sigurno napraviti u dogledno vrijeme jer s jedne strane ako se zaustavlja kotač gospodarskog rasta i razvoja s druge strane onda se može očekivati upravo taj kotač koji kad se krene zaustavljati, kad se zaustavi, onda naravno svi to osjete. Međutim, proračun s obzirom na povećanje cijena svega i usluga i proizvoda i dobara se bolje puni. Hoće li se ići u tom smjeru da se onda zapravo taj višak koji se skuplja zbog inflacije i zbog previsokih cijena vrati primarno možda upravo u gospodarstvu? kada se poreza kada se kada se promatra proračun samo na prihodovnoj strani onda je jasno da se vidi i povećanje prihoda koje se veže naravno iz ovo povećanje dolazi do toga radi povećanja cijena međutim kada se gleda proračun da ga je potrebno pogledati sa ovog rashodovnog aspekta prema tome kako rastu cijene rastu i tekako i troškovi međutim kada govorimo spominjali ste sada ovaj malo gospodarski kota, čistina je da se neke projekcije rasta usporavaju međutim na svjetskom ekonomskom forumu sudjelo u davosu sudjelovao sam na jednom panelu koji je upravo raspravljao o, gospoda, o projekcijama kretanja rasta gospodarstva općenito i kako će gospodarstvo ići na globalnoj razini brojni ugledni gospodarstvenici, Nobelovci su bili tamo. Nitko od njih ne očekuje da će globalna ekonomija otići u smjeru recesije. Naravno, doći će, sigurno će neke zemlje i doći u takvu situaciju, međutim, nitko ne predviđa da će globalno gospodarstvo ići u smjeru recesije i, i nekakva, nekakav je bio generalni zaključak, naravno, da se protiv ovih inflatornih učinaka treba boriti kombinacijom i fiskalne i monetarne politike, s tim da nema nigdje recepta, treba naravno uzeti u obzir specifičnosti svake zemlje. E sad kad ste spomenuli monetarnu politiku, slijedi nam ulazak u eurozonu, evo, izvješće o konvergenciji je dobro prošlo, prema tome još se zapravo samo očekuje politička odluka. Prvog prvog trebali bismo ući u eurozonu. Koliko će to pomoć ili odmoć baš u ovakvim nekakvim kriznim vremenima, onda zapravo ta monetarna politika više nije naša samostalna. Mada s druge strane, kad su bile neke druge krize, tad kad smo imali samostalnu, nismo ovaj, puno to osjetili. Dakle, hoće li nam ulazak u eurozonu olakšati? Olakšat će u svakom slučaju, posebno kad se radi o kriznim situacijama, ja morat ću skrenuti pozornost da smo mi za vrijeme korone, upravo iz razloga što smo bili u ovom procesu uvođenja eura, bilo nam je omogućeno da u jednom trenutku zamijenimo kune direktno za eure, što je u tom trenutku pomoglo stabilizaciji tečaja. Prema tome brojne su prednosti koje će se osjetiti u, kada uđemo u eurozonu. Naime, nestaće valutnog rizika, a, smanjit će, odnosno nestat će i troškovi konverzije u tom kontekstu. Mogli ste vidjeti da brojni izvoznici pozdravljaju tu odluku, turisti će imati puno više koristi, a ono što je važno za istaknuti je da ćemo ulaskom u eurozonu, da će doći do povećanja kreditnog ratinga, kao što su to već najavile određene rating institucije, i samo to povećanje kreditnog rejtinga se opet reflektira na kamatne stope i na niže troškove financiranja. Naime, kada postanemo članica eurozone, trošak financiranja, odnosno kamate, će biti niže nego da nismo članice eurozone. Prema tome sve su to benefiti koji će se onda reflektirati i na gospodarstvo i vjerujem da će to sve ići u jednom dobrom i pozitivnom smjeru. Međutim, prelazak na euro i košta, posebno gospodarstvenike, posebno gospodarske subjekte. Hoće li im se to na neki način u ovim vremenima kad je sve drugo poskupjelo moći kompenzirati ili im pomoći u tome? Troškovi uvođenja eura, koji će sigurno biti kao što ste vi rekli, su manji od svih onih koristi koje će naše gospodarstvo imati. A što se tiče naših gospodarstvenika, činit ćemo sve kao i do sada da, se, da, da otvorimo što više natječaja a, kako bi mogli povući europske novce. Pa tako u mom ministarstvu će vrlo brzo ići natječaj od skoro 2 milijarde kuna koji će biti usmjeren mikro, malim i srednjim. Mm -hmm poduzetnicima upravo kako bi iskoristili novce da podignu vlastitu konkurentnost, da digitaliziraju procese i da iskoriste sve što se može iskoristiti kako bi išli u smjeru zelene tranzicije. Kao što sam rekao, radimo i na tome da se smanje i određeni parafiskalni nameti da se poboljša poslovno okruženje, a već je došlo do određenih poboljšanja u tom segmentu, jer spomenuli ste izvješće o konvergenciji. U cijelom tom procesu moralo se poboljšati i poslovno okruženje, moralo se ozbiljno i odgovorno upravljati javnim financijama, moralo, moralo se voditi računa da deficit isto tako bude u, u zadanim gabaritima a svi znamo da smo kada govorimo o javnim financijama prije korone bilježili suficit u, u proračunu. Prema tome, to su, to su, to je način kako se odgovorno upravlja državom i, i e, moram istaknuti kako ćemo naravno to nastaviti raditi i dalje gdje god bude prostora da se, da se pomogne gospodarstvu, ići ćemo u tom smjeru. A prije ovih kriza koje su se dogodile podsjetiću, inako i na koronu, i na nesretne potrese koji su nas zadesili pa sada ovu brutalnu rusku agresiju na Ukrajinu koja se reflektila na, na cijeli svijet, Bilje, bilježili smo odlične pokazatelje, išli smo i u nekoliko poreznih reformi gdje se direktno pomagalo gospodarstvo. Moram istaknuti da smo imali smanjenje poreza na dobit sa 20 na 18%, pa u jednom trenutku za, za poduzeća koji imaju do 7,5 milijuna kuna prihode sad je porez na 10%, znači sve to napravljeno kako bi se pomagalo našim gospodarstvenicima, a, a evo u ovim teškim i, i kriznim vremenima nastavit ćemo raditi da, da olakšamo tu, tu tešku situaciju jer treba biti, treba biti isto tako realan. Vlada ne može riješiti sve probleme, ali sigurno će napraviti sve što je u našoj moći da se pomogne i ljudima i gospodarstvu. I na kraju ostalo nam još toliko vremena, nešto više od mjesec dana ste ministar. Pretpostavljam da imate neke prioritete i neki plan čime bi se htjeli baviti barem u ovih prvih sto dana. Što će biti potezi? Pa znate što, dominirat će kao što je dominirala do sada energetika. Vidimo svi da je izazovna situacija. Evo spomenuo sam i punjenje podzemnog skladišta plina okoli. Naime, predsjednik sam kriznog tima za sigurnost opskrbe plinom. To je proces koji moramo dovesti do kraja. Moramo pratiti pozorno što se događa, razmišljati o novim mjerama, biti spremni reagirati. A da nije toga, naravno, govorili bi i o našim izvoznicima i o različitim beneficijama za naše poduzetnike. Međutim, tema energetike će sigurno dominirati sljedećih 100 dana, a planiram i tekako dobar dio vremena posvetiti, kao što sam rekao, i smanjenju parafiskalnih nameta kako bi se u tom kontekstu olakšalo našim poduzetnicima i pomoglo njihovo poslovanje. Kad se može očekivati sljedeći vale rezanja parafiskalnih nameta? Pa evo kao što sam rekao, mi smo započeli, započeli smo s tim procesom i u nekom razumnom vremenu ćemo sigurno izaći sa, sa s tim planom jer to smo predvidjeli u nacionalnom planu otpornosti i oporavka i da bi povlačili europske novce moramo ići raditi određene reforme jačanje konkurentnosti našeg gospodarstva olakšavanje po, po, poslovanja jedan je od naših ciljeva ićemo u tom smjeru resor je ogroman puno je problema kako se snalazite da, jedan korak po korak, znači kako se otvara određena tema, pristupa se toj temi, rješava se i uvijek volim reći kako su, kako sve te novonastale situacije se treba promatrati kao izazove i dati sve od sebe da se ti izazovi uspješno svladaju i evo, tako, tako radim do sada, tako ću raditi i u ostatku mandata. Hvala vam lijepa na ovom prvom gostovanju. Pretpostavljam da ćemo se viđati još. Svakako ćemo se viđati. Hvala vam još jednom na pozivu. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je danas bio ministar gospodarstva i održivog razvoja Davor Filipović. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz HRT. A sada vlada.